Nakon poraza u prošlom kolu na teškom i vrlo bitnom gostovanju u Karlovcu, rukometašice rukometnog kluba Liburnije Opatije opisale su visok poraz na domaćem terenu u sportskoj dvorani Marino Cvetković. Domaće rukometašice izgubile su rezultatom 19:37 od suparnice iz rukometnog kluba Lokomotiva 2. A evo kako je novi poraz prokomentirao trener Marin Pleše. Pa mislim, utakmica je, znalo se da će biti teška utakmica, od početka smo krenuli, ajmo reći, dobro, prvih 2-3-4-10 minuta, ali jednostavno ekipa Lokomotive što se tiče i fizičke spremnosti, sve, znači trenutno kako stvari stoje, daleko je ovo ispred nas. Što se tiče našeg dijela prvenstva, odnosno ono što nam je ostalo do kraja od ovih, ajmo reći, utakmica koje su nama u egalu, ostao je Ivanić, ostala je zadnja utakmica protiv Udarnika i one tri, znači Trešnjevka, Zamet i Rudar, gdje svaki bod, ajmo reći, dobro će nam doći. Znači najbitnija utakmica Ivanić sada, sljedeće kolo i za koliko mjeseci pol igramo protiv Udarnika, gdje nam je stvarno ono, must win, znači moramo dobiti utakmicu.